Amar Algić Adventures i planinarsko društvo Plješevica iz Bihaća. Uspon na Troglav, 1913 metara nadmorske visine. Planina Dinara, ujedno to je najviši vrh Dinare. Ovo je jedan video iz arhive. Evo ovdje ću uz naraciju malo opisati šta smo prošli. Ovo je dolazak na amfiteatar. Zimski uspon je na Troglav. Tehnički je jako zahtjevan, autima nisu mogli doći puno. Gdje se starta kao kod ljetnog uspona, pa smo hodali puno više. Moj možda prvi zahtjevniji uspon. Moji početci planinarenja, tako da mi je ovaj video jako drago da snimci ne propadnu, pa sam odlučio ovo staviti sve u jednu cijelinu, podijeliti sa vama. Ovdje jedan predivan pogled, skoro pred vrhom. Mislim da nas je ovdje bilo 8. Ovo je naša predsjednica, evo vidite, koristi se i cepin, jer je sve zaleđeno. 2. mart 2019. godine. Ovdje slikanje. Jasmina i Šahad rade selfije. Sve je snimano mobitelom, tad nisam ni koristio kameru. Ovo je naš najstariji član na usponu, Mido. Evo ovdje vidite kako je zaleđeno. Mido je uvijek vedar i nasmijan, u dobroj kondiciji. Zatim poslije Mida stiže Mirzet Šabić. Mislim da je i ovo jedan njegov prvi ozbiljni uspon. Tu smo negdje zajedno se pridružili planinarskom društvu Plješevica. Ovdje sad par fotki kako nam je bilo. Evo ovo je kad smo krenuli sa amfiteatra, ovo je pogled sa vrha. Pri usponu. To je taj amfiteatar. Naša predsjednica Adelina. Naš član Šahad. Ovdje su neke teške teme bile. Jasmina. Jasmin, naš organizator svih tih uspona. Staza Meri. Ja i Mido. Evo naravno da smo išli težom stazom. To je to. Hvala svima koji ste pogledali video. Što sam uspio izvući iz arhive, to sam i uspio staviti u ovu jednu kratku cijelinu od 4-5 minuta. Eto, hvala vam. Uskoro ćemo još koji ovakav video, ako se uspije prikupiti materijala, objaviti da ne propadne. Hvala na gledanju. Amar Algić Adventures.